U mreži prvog. Tema pod povećalom. Dobro jutro u mreži prvog. Koliko ljudi u Hrvatskoj živi na rubu siromaštva? Kakvo je socijalno stanje nacije? Kojim mjerama pomoći najugroženijim skupinama građana? Ja sam Mirjana Grahovac, a o ovim temama u mreži prvo govore načelnica sektora za razvoj socijalnih politika u Ministarstvu rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, gospođa Milena Koren. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i slušateljima. S nama je i predsjednik Hrvatske mreže protiv siromaštva, gospodin Nedeljko Marković. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. I profesorica Olja Družić-Ljubotina s Pravnog fakulteta u Zagrebu. Dobro jutro, profesorica. Dobro jutro. Gospođo Koren, evo za početak kratak osvrt na podatke koje je objavio Državni zavod za statistiku o broju građana koji žive u riziku od siromaštva. Zapravo su to podaci koji su svima nama dobro poznati. Ta stopa rizika od siromaštva u Hrvatskoj se zapravo nešto drastično, nažalost, i ne mijenja. Ali evo, što nam možete reći? Ko su ti ljudi koji su najugroženiji? Koje su to skupine koje zapravo ulaze u taj prag rizika od siromaštva? Pa evo, što se tiče samog praga rizika od siromaštva, možda da ga spomenemo na samom početku, on iznosi 18% i on zapravo ne govori koliko o broju ljudi koji su siromašni, nego nam zapravo ukazuje koliko je to postotak ljudi koji imaju dohodak za koji govorimo da se računa da je onaj ispod kojeg ljudi imaju dohodak koji je ispod praga siromaštva. Dakle, radi se o 694 tisuće naših građana. To je s jedne strane, dok s druge strane imamo i drugi podatak koji govori broj osoba u riziku od siromaštva ili su u teškoj materijalnoj deprivaciji ili su zapravo što se tiče nezaposlenosti, znači žive u kućanstvima s niskim intenzitetom rada i on iznosi 19,9%. Kada govorimo o stopi rizika od siromaštva, ona je zapravo to su podaci za 2022. godinu, ona je nešto niža nego što je bila u 2021. godini, znači za 1,2% je niža. A koja su to zapravo najugroženije skupine? Najugroženije skupine prije svega su stari i to oni koji žive u jednočlanim kućanstvima. Svakako da su to i one osobe koje žive u kućanstvima sa vrlo niskim intenzitetom rada. Što se tiče starijih osoba, govorimo o upravo onim osobama od 65 godina i o siromaštvu žena. Govorimo isto tako o siromaštvu jednoroditeljskih obitelji. Dakle, to su sve one najranjivije skupine, osobe s invaliditetom, beskućnici. Dakle, to su sve one najranjivije skupine društva koje zapravo su obuhvaćene i našim mjerama u sustavu socijalne skrbi. Evo, o mjerama ćemo koju minutu kasnije. Gospodine Markoviću, čuli smo sad koje su najugroženije skupine. I zapravo kad ih ovako je gospođa Koren navela, vidimo da su to sve kategorije ljudi koji vrlo lako zapravo će završiti još dublje u tom siromaštvu nego prijeći taj prag. Jer vidimo, to su ili ljudi koji imaju slabije plaćene posle, znači manji intenzitet rada, žene koje su možda samohrane majke, starije osobe koje će teško poslije 65. godine raditi, jel tako? Znači, njima samo prijeti daljnje siromaštvo. Kako se onda može država tu i društvo postaviti? Kojim mjerama ciljanim im pomoći? Da, dobro ste detektirali jer to jesu doista skupine koje ako nemaju dovoljno naše podrške, nemaju podrške niti središnje vlasti, niti jedinica lokalne i područne samouprave, svojih obitelji ili nemaju dovoljno svojih snaga, doista mogu tonuti sve dublje i dublje u siromaštvo. Kada ovu temu spomenete nekome tko ima 2 pristojne plaće, tko ima osiguran stan, tko ima nekakvo dobru kvalitetu života, onda mu ova tema djeluje jako daleko, jako nepoznato ili možda čak u jednom trenutku nema dovoljno suosjećanja ili empatije za ove naše ranjive skupine. Zato mi ovu temu stalno pokušavamo pokazati na pravim životnim primjerima. Dakle, sami ste rekli, jedna samohrana majka koja radi za minimalnu plaću od 550 eura i ima 2 djece o kojima mora skrbiti, o kojima mora plaćati troškove u školi ili u vrtiću ili negdje drugdje, ona zapravo ne može preživjeti. Ona preživljava, ona uspijeva podmiriti ove tekuće obaveze, plati možda dio režija, ali svaki mjesec mora još posuditi novce ili dići određeni kredit
neke račune neće platiti pa će možda biti blokirano određeno vrijeme, neće više kupovati možda namirnice koje je kupovala, neće si priuštiti ribu koja je skuplja ili možda meso neće priuštiti svaki drugi ili treći dan, nego možda jednom tjedno. Dakle, samo na ovom primjeru vidimo kako kada kriza dođe, osobito ako u kriznim vremenima takve skupine nemaju podršku, da te obitelji, pojedinci padaju sve dublje i dublje, a naš posao je u takvim trenucima pokazati da više brinemo o njima. Evo, mi smo jučer na konferenciji Grada Zagreba razgovarali upravo o tome kako pomoći, koje su to mjere recimo na gradskoj razini. Jedna od njih koju već godinama predlažemo je da gradski vrtići budu financirani iz proračuna Grada Zagreba, odnosno iz jedinica lokalne samouprave, jer bi to bio pravi pokazatelj i prava pomoć obiteljima. Ako imam osiguran smještaj, odnosno skrb, njegu svoga djeteta, onda mogu svoje snage i možda resurse usmjeriti na druga područja i jačati se u tim drugim područjima. Može još na drugi posao, jel tako? Da. Danas djeca... Ne bi bilo dobro da samo hrana majka radi 2 posla, jer onda bismo imali dodatne probleme u takvim obiteljima, kome ćemo prepustiti odgoj onda djece u takvim. Znači moramo jako biti pažljivi kad osmišljavamo mjere, i upravo jer to nije jedinstvena skupina, nećemo ponuditi jednu mjeru koja paše svima, nego doista moramo voditi brigu o svim tim našim skupinama. O kriterijima za svakoga, da. Evo, profesorice Družiš Ljubotina, da ostanemo na ovom primjeru koji je gospodin Marković iznio. Što je sa djecom u takvim obiteljima onda? Koje su njihove šanse za dalje? Za obrazovanje, za neki bolju karijeru, bolji posao? Dakle, kad pričamo o siromašnim obiteljima, ili onima u riziku od siromaštva, gdje spadaju zapravo jednoroditeljske obitelji, naime svaka 4. jednoroditeljska obitelj u riziku od siromaštva prema podacima Državnog zavoda za statistiku. Sad, na koji način zapravo pristupiti? Recimo, ako govorimo na primjer o obrazovnom sustavu, činjenica je da i u odgojnom sustavu, dakle ovom ranom predškolskom sustavu, ranog i predškolskog obrazovanja, tu već nailazimo na velike probleme. Što se tiče zapravo prava te djece na rani predškolski odgoj pa i na obrazovanje. Ovako se na prvu čini, pa dobro, vrtiće idu sva djeca manje više, u čemu je problem, pa i škola je besplatna, obavezna, isto nema tu zapravo nikakvih osobitih problema. Međutim, kad malo se udubimo u to što se događa sa djecom koja zapravo su u riziku od siromaštva ili žive u siromaštvu, vidimo zapravo puno problema. Jedan problem, recimo, na koji često ukazujemo je problem diskriminacije te djece pri upisu u rani predškolski odgoj. Zašto diskriminacija? Zato što prednost za upis u vrtiće imaju djeca roditelja koji su zaposleni. Dakle, još uvijek najčešće se smatra da su vrtići pa zapravo i čuvališta djece, jer naravno i logično je da roditelji koji su zaposleni trebaju nekakvu pomoć u tom smislu, ali su tu zapravo zakinuta djeca, one često puta zato što su i prebukirani vrtići nisu onda prioritetna i ostaju zakinuta za neke vrlo, vrlo važne stvari koje se vežu i uz socijalizaciju, koje se vežu i uz neka znanja, saznanja, kognitivni razvoj, motorički razvoj, puno toga, a to često puta još i kuće od svojih roditelja ne mogu dobiti. I onda dolaze u obrazovni sustav sa sasvim različitim zapravo startnim pozicijama. I onda se to nastavi dalje. I onda se zapravo to nastavi dalje. Oni imaju vrlo često nižu razinu nekakvih početnih znanja i nekakvih početnih kompetencija. Oko toga se zapravo školski sustav ne brine previše. Ja bih rekla, nisu im na radaru djeca koja nisu pohađala recimo predškolski odgoj ili koja žive u siromaštvu i oni zapravo kaskaju cijelo vrijeme. I onda dolazimo do pitanja ovih takozvanih skrivenih troškova, jer smo rekli besplatno, svima dostupno obrazovanje, ali nije to baš tako, opet. Jer djeca koja žive u siromaštvu, njima roditelji teško mogu priuštiti pribor za školu, školske torbe u krajnjoj liniji, pa nekakve druge materijale za školu. Jako je lijepo i dobro da sad postoje za osnovnoškolce besplatni udžbenici, pa i radni materijali za djecu koja su primatelji recimo zajamčene minimalne naknade, ali tu su još drugi skriveni troškovi, recimo računala.
ili internetska veza, to je nešto A danas što se je traži problem. od njih A da- danas se da. to traži, bez toga se ne može. Da. Instrukcije. Dakle, to sva djeca idu od viših razreda zapravo kreću na instrukcije, njima roditelji ne mogu objasniti to gradivo, s druge strane ne mogu im dati novac za te instrukcije i opet se zapravo tu perpetuira zapravo to njihovo kaskanje i kroz taj obrazovni sustav, da ne pričamo o izletima, maturalnim putovanjima i tako nekim drugim stvarima koje su zapravo njima nepriuštive i često puta bolne. Ja bih Da. rekla. Gospođo Koren, koja je onda uloga države i sa kojim mjerama ciljanim ide kada je u pitanju socijalna politika, koje je vaše područje, ide da se smanji taj jaz i da se zapravo, pa što više koliko se može, barem one koji su u nekim kategorijama gdje je to moguće, brže, jel, da se izvuku iz tog rizika od siromaštva? Pa evo, ja bih prvo rekla nešto načelno, odnosno općenito. Mi jesmo započeli sa određenim reformama u sustavu socijalne skrbi. Prije svega to se odnosi na reformu novčanih naknada. Znači već 2022. donijeli smo, odnosno stupio je na snagu novi zakon o socijalnoj skrbi i koji je bio zapravo prva ona početna faza. Znači mi nismo završili sa tom reformom, to želim naglasiti. U toj prvoj fazi smo zapravo povećali smo osnovicu za priznavanje zajamčene minimalne naknade, konsolidirali smo neke naknade, takozvanu ekvivalentnu ljestvicu po kojoj se priznaje određeni zapravo iznos novčane naknade, odnosno socijalne naknade smo isto tako povećali. Određene uvjete smo fleksibilizirali, omogućili zapravo da to bude što lakše za ostvariti, no to nije kraj. Znači, ta konsolidacija, odnosno reforma sustava socijalnih naknada i nadalje traje i zapravo krajem sljedeće godine planira se zapravo zaokružiti sa donošenjem izmjena i dopuna Zakona o socijalnoj skrbi. Što se tiče samih osoba s invaliditetom, također smo krenuli u reformu njihovih naknada. Upravo je prije 2 dana na javno savjetovanje izašao i nacrt prijedloga zakona o inkluzivnom dodatku za osobe s invaliditetom. Osim samih naknada osigurali smo, zapravo u reformi smo i samog sustava pružanja socijalnih usluga. Naime, socijalne usluge koje su itekako potrebne našim građanima na cijelom području Republike Hrvatske, one su za sada zapravo regionalno nerazvijene i nisu dostupne upravo onima, na svim područjima, upravo onima koji su u potrebi i u tom smjeru isto smo krenuli u tu reformu. To je ono što se tiče načelno. Osim samog sustava socijalne skrbi, znači da bi se uopće smanjio broj naših građana koji su u siromaštvu, potrebno je zapravo sinergijsko djelovanje različitih sustava. Krenuli smo u reformu mirovina, tu je i pitanje zapošljavanja, tu smo osigurali jako puno sredstava i za vaučere za obrazovanje odraslih i tako dalje, kako bi se zapravo u ovom novom razdoblju mogli prilagoditi tržištu rada. Naravno, gospodarski rast, porezna reforma, stambena politika, sve su to stvari koje trenutno sada paralelno idu i vjerujemo da će zapravo nakon proteka određenog vremena da ćemo vidjeti pozitivan učinak. Što se tiče same djece, u početku kada sam spominjala ranjive skupine, djece su ta isto ranjiva skupina u riziku od siromaštva i socijalne isključenosti, dodajemo onaj i socijalne isključenosti, jer to nam je jako bitno. Ono što smo mi kroz i državni proračun i fondove Europske unije u ovom novom programskom razdoblju osigurali jako puno sredstava za različite aktivnosti vezane za smanjenje siromaštva djece, ali i ostalih ranjivih skupina. Tako smo osigurali i očekujemo sljedeće godine jedan poziv. Poziv je vezan uz upravo ove instrukcije, slobodne aktivnosti djece, znači i To bi išlo ciljano, dakle, baš na te kategorije. 45 milijuna eura smo osigurali samo za taj jedan poziv. Što se tiče smanjenja dječjeg siromaštva, više od 100 milijuna eura bez onih sredstava koje je osiguralo obrazovanje i koje su osigurana kroz neke druge fondove. Dakle, paralelno smo planirali, ciljali, procijenili potrebe
i sustav, jako smo u suradnji i sa sustavom zdravstva i sa sustavom obrazovanja. Što se tiče odraslih sa sustavom zapošljavanja, isto nova mjera, nova priča vezane uz socijalne mentore, dakle upravo za one korisnike koji su korisnici socijalnih naknada, zajamčene minimalne naknade, zapravo da u suradnji sa područnim službama Hrvatskog zavoda za socijalni rad i Hrvatskog zavoda za zapošljavanje pokušaj se osmisliti najbolji način za vraćanje tih neaktivnih u svijet rada. Očito da jedino to tako međuresorskom suradnjom i može ići, da se može riješiti koliko toliko broj, odnosno smanjiti broj ljudi kojima prijeti siromaštvo ili već žive u takvim uvjetima. Gospodine Markoviću, spomenuli ste da je bila konferencija koju organizirao Grad Zagreb. Što druge regije mogu naučiti onda od Zagreba? Kako to da se u Zagrebu ta stopa, evo, posljednjih nekoliko godina smanjuje? Jučer je rekao gradonačelnik da je ona lani iznosila 9,5%, a mi smo na razini države na oko 18%. Da. Svi mogu naučiti ako žele ulagati. Dakle, Grad Zagreb već godinama ima tradiciju socijalnih investicija, odnosno odluku da će se investirati i u ljude, i u infrastrukturu, da će se ulagati u odgojne, obrazovne, socijalne ustanove, da će se brinuti o starijima, da će pojedinim kategorijama pružati, mi to kažemo da je nadstandard ono što jamči država, onda grad kaže evo mi ćemo još na tu skupinu, odnosno na taj iznos dodati još određeni, jer vidimo da u gradu imate povećane troškove. Znamo da je život u gradu skuplji nego u manjim mjestima ili selima i da zahtijeva dodatna ulaganja. Zato Grad Zagreb već godinama je uzor drugim gradovima, ali to je pitanje političke volje. Vi danas ako odlučite možete već sutra donijeti, ako ste na vlasti u svojim lokalnim i područnim jedinicama, možete donijeti odluku da ćete više ulagati u ljude, u djecu, u dječje vrtiće, u obrazovni sustav, a manje možda u neke investicije koje su se dokazale kao promašene ili mi imamo i dalje općine u Hrvatskoj, to smo jučer par puta naglasili, koji nemaju vodu, odnosno kanalizaciju, nemaju kvalitetnu struju, dakle nemaju one temelj funkcioniranja, a mi već godinama slušamo o ulaganju o reorganizaciji jedinica općina. Je li moguće uopće nazvati se općinom ako vi niste u stanju osigurati skrb za djecu, jedan mali dječji vrtić. Dakle, sam smisao vašeg grada dolazi u pitanje. A drugi veliki problem kojeg smo probali jučer više puta naglasiti, on se ne tiče samo Grada Zagreba, to je goruće pitanje stanovanja u Hrvatskoj, odnosno stambenih problema. To je stari socijalni problem koji će postati novi vodeći socijalni problem, zato što imamo nove mlade generacije koje razmišljaju o odlasku iz Hrvatske, ovaj puta ne zbog nezaposlenosti kao što je to bilo 2013. 14. ili 15. godine, nego jer danas si ne mogu u Zagrebu i u drugim središtima priuštiti kvalitetan stan. Osobito ako dobijete drugo, treće dijete, a to je nam važno za našu i demografsku, odnosno obiteljsku politiku, vi danas živite u skučenim, neadekvatnim stanovima sa lošom infrastrukturom. Jednostavno, taj socijalni problem će biti toliko velik da se bojim da će biti uzrok daljnjeg iseljavanja mladih obitelji. Umjesto da privlačimo mlade, da im nudimo bolju kvalitetu stambenog života, mi ih zapravo odvraćamo od življenja i boravka i stvaranja u Hrvatskoj i šaljemo ih opet u inozemstvo. Da. Profesorice Družić-Ljubotina, zapravo ne bi li trebalo baš ovo rješavanje stambenih problema mladih obitelji biti zapravo glavno pitanje predizborne kampanje u našoj zemlji, a ne znam, uvijek ta ideološka pitanja koje su važna, ali ljudi negdje moraju živjeti, ne? I hoćemo li dočekati da nam to bude u fokusu? Vi ste veliku energiju zajedno sa vašim profesoricama, kolegicama uložili u besplatne obroke u školama. Znači, sa nekim inicijativama bi se sigurno moglo doći i do rješavanja stambene problematike u Hrvatskoj. Evo, gospodin Marković je to lijepo zaista stavio kao gorući problem. Svi smo ga svjesni. Dakle, došli smo do pitanja političkih prioriteta, odnosno političke volje koje je kolega Nedeljko
spomenuo. Ovo je bilo malo retoričko vaše pitanje, ne bi li to trebalo biti ključno da nam ne odlaze mlade ljudi? Da, trebalo bi. Dakle, potpuno se slažem s ovim što je kolega Marković rekao. Mislim, to je jedno od gorućih pitanja da bismo zadržali uopće ovo potentno, da tako kažem, stanovništvo, mlado, obrazovano ili neobrazovano, nije važno, dakle, da nam ostaju zapravo ljudi. Ovdje baš smo jučer razgovarali kako se primjećuje trend iseljavanja iz Zagreba mladih obitelji koji odlaze zapravo u neka prigradska ili neka sasvim druga mjesta. Zašto? Dakle, pitali smo se i zašto, onda zapravo je odgovor bio zbog visokih zapravo cijena nekretnina. Dobro, možda i potres doprinio tome, ali je činjenica da će nam otići ljudi. Što se tiče ovog dijela koji ste pitali za besplatne obroke za djecu, tu je trebalo uložiti jako puno energije da bismo mi uspjeli zainteresirati donositelje politika za tu temu. To je bila tema koja je bila prilično ne na radaru, dakle nevidljiva. Nije se baš govorilo puno o gladi djece, osobito u kontekstu zapravo obrazovnog školskog sustava. I ja moram priznati da smo trebali 2,5 godine vrlo uporne, intenzivne, gotovo svakodnevnog zagovaranja da bi nas se čulo, vidjelo i na kraju akceptiralo. I lijepo jučer kolega Nedjeljko rekao na konferenciji, novaca ima. Samo je pitanje ovo klasično, gdje ćete ga usmjeriti? Dakle, šta su tu negdje politički prioriteti? Da, znači novac se može usmjeriti i u rješavanje apsolutno. stambenih problema. Htjela bih samo jednu malu stvar spomenuti vezanu uz obroke, kako se ulagalo uopće u infrastrukturu i općenito u priču vezanu uz obroke za djecu u školama, jer je to bilo spušteno na lokalne jedinice. Sad je to preuzela država, da ona spušta novac i osigurava. Dakle, u bogatim zajednicama, recimo kao što je Dubrovnik, je jedna od najloših situacija što se tiče ulaganja u kuhinje, u obroke, i tamo zapravo je svega neki preko 20% škola imalo organiziran obrok. Dok u jednoj Slavoniji ste vi imali zapravo već 5 ili 6 godina obroke, i to je jako dobar način kako se zapravo sve to skupa radilo u Osječko-baranjskoj županiji za svu djecu. Dakle, univerzalni pristup koji smo mi zagovarali. Dakle, nije baš sve samo u bogatstvu nekakvih lokalnih zajednica, nego doista u prioritetima. Da. Zanimljivi primjeri, čuli smo u emisiji gospođo Koren, kako onda se te socijalne politike kada su u pitanju i regije naše možda trebaju usmjeravati. Jel, spomenuli smo Zagreb 9,5%, ali evo imamo Panonsku Hrvatsku, postotak je 26 gotovo, znači iznad prosjeka ovog rizika od siromaštva koji je u Hrvatskoj oko 18. Tu su isto velike razlike. Tako je, upravo u tim nekakvim mjerama koje se definiraju, prate se znači ovi pokazatelji i mjere su usmjerene prije svega ono kao što sam i rekla i u sustavu socijalne skrbi prema onim tamo gdje je nešto nerazvijeno tipa socijalne usluge. Dakle, mjere prate ove pokazatelje. Ja bih samo htjela napomenuti da mi imamo trenutno jedan zajednički projekt gdje želimo mapirati zapravo siromaštvo i socijalnu isključenost, naći metodologiju da znamo kasnije mapirati i točno znati na kojoj županiji, odnosno u kojem gradu, u kojoj općini je potrebno, je siromaštvo među određenim skupinama najveće, kako bismo ciljano mogli još bolje zapravo usmjeravati sredstva. Kad će se to sredstva. biti poznato? Pa evo sama metodologija... Ti rezultati, ne? Ne, samu metodologiju ćemo razviti do 2024. godine. Ono što je krenula samo Ministarstvo financija, to je Vlada usvojila na svojoj sjednici, to je isto kroz nacionalni plan, izmjene nacionalnog plana oporavka i otpornosti, to je registar stanovništva, obitelji i kućanstva koji će zapravo isto u tome pomoći da mi znamo točno koji su zapravo skupine ljudi na kojem području najugroženiji i da tamo ciljamo mjere. Je to dobar put, gospodine Markoviću? Da, ako želite imati dobre ciljane mjere, naravno morate znati gdje je siromaštvo više koncentrirano i morate naravno više morate ulagati. Nadovezao se zapravo na profesoricu Družić Ljubotina i kolegicu Koren. Investicije su te koje nas čine različitim, odnosno ako se uspoređujemo sa drugim našim susjednim zemljama, mi se volimo uspoređivati sa Slovenijom, sa Češkom, Austrija još malo dalje, ali to je primjer kako se mogu rješavati socijalni problemi. Ako
imate dječje siromaštvo, mi kažemo jedan od modela rješavanja tog problema su pristojni dječji doplatci koji moraju biti, mi imamo različite modele, mogu biti obuhvaćena sva djeca, možemo raditi kategorije, pa ovisno o prihodima roditelja. To su sve nekakvi modeli, možemo gledati koliko zapravo imamo novac na raspolaganju. Ali morate imati tu volju, morate reći evo ulagat ćemo puno više u dječje doplatke jer vjerujemo da je to način borbe protiv siromaštva, dječjeg siromaštva, jer smo svjesni da djece i u Slavoniji, u Dalmaciji ili u Istri žele trenirati, žele vježbati, žele ići u glazbene škole, žele sudjelovati, žele negdje biti u svome društvu, a njihovi roditelji im sve to ne teže mogu im priuštiti. priuštiti. Da. I tu je onda odluka države da ovo nam je prioritet, kao što nam je bio Pelješki most ili kao što je nekoliko kilometara autocesta koji jesu važne, potrebne su. Ja to nikad neću osporiti, ali moramo odlučiti se što nam je prvo i što nam je prioritet, a mislim da bi u našem društvu prioritet trebala doista biti djeca ako razmišljamo o budućnosti Hrvatske. Mi sad rješavamo postojeće stanje, da ljudi sada nisu gladni, da nisu beskućnici, ali ipak moramo gledati i nekoliko desetljeća unaprijed. Profesorice, što je po vama dobar put? Koje bi to trebale biti još modeli? Mjere? Dakle, bezbroj mjera koje bi se trebalo uvesti. Ja bi se složila s kolegom Markovićem, dakle, ajmo se orijentirati na djecu. Zašto? Zato što još tu možete nešto napraviti i u konačnici onda na kraju osigurati to da oni ne postanu jednog dana zapravo ljudi u riziku od siromaštva ili ljudi koji žive u siromaštvu. I evo tu se nešto doista počelo činiti i stvarno je i na razini države, dakle usvojen ovaj akcijski plan jamstva za djecu. A što je to? Dakle zapravo to je jedan jako važan dokument koji bi se trebao onda implementirati i biti i usmjeriti na djecu koja su u riziku od siromaštva po različitim zapravo ajmo reći aspektima. Dakle usmjeriti na dio koji je vezan uz predškolski odgoj, obrazovanje, stanovanje, prehranu, zdravlje, socijalne usluge. To je jedan jako dobar po meni dokument i sad bi ga trebalo početi zapravo i primjenjivati. Ja mislim da je to jako dobar put i drago mi je zapravo da se tu napravio jedan iskorak. Ali imamo mi tu još jako puno drugih kategorija. Da, djeca jesu ključna. Pričamo zapravo sad u većoj mjeri o djeci. O djeci, šta ćemo s osobama starije životne dobi? Evo, odmah smo rekli, vi ste rekli, kolegica Koren, 65+. Dakle, to je tako ranjiva zapravo skupina ljudi koje gdje zapravo u samačkim kućanstvima, recimo kada govorimo o ženama, preko 50% njih u riziku od siromaštva. Dakle, to su ljudi koji su, ja bih rekla, pričamo mi o tome, ali zapravo su prilično nevidljivi. I fali nam podataka, ja evo dolazim iz tog znanstvenog svijeta, ali sam jako bliska i praksi, i da bi se i politika, ajmo reći, u smislu mijenjanja, neke aktivacije tih mjera, dakle mi bi se trebali usmjeriti malo na te druge još kategorije naših građana koji su jako teško žive, da bismo znali još što im je potrebno i kako zapravo ciljati mjere. Gospođo Koren, evo za sam kraj, minuta prije kraja, dakle, treba slušati i struku. Vidimo da je struka kaže da je dobar put kojim ide izvršna vlast, ministarstva, međuresorska suradnja. Što dalje? Pa evo, struka se sluša, mjere se prate, one koje se sada provode i one će se evaluirati. U pripremi je zapravo da sljedeće godine pripremimo i novi paket mjera, nove akcijske planove. Što se tiče same vlade, znamo da je ona, evo sada u rujnu je premijer i predstavio novi 5. paket zapravo mjera. Ali što se tiče samih akcijskih ili strateških dokumenata i daljnjeg nekakvog kontinuiranog rada na reformama i razvoja, struka se sluša, oni jesu i bit će naši članovi radnih skupina pri osmišljavanju tih mjera. Novac jesmo osigurali za puno tih potreba, stvari, odnosno aktivnosti i iz državnog proračuna i iz sredstava europskih fondova. Evo, nama je da nastavimo dalje i da pratimo što je ono najučinkovitije, gdje su najveće potrebe i da na to reagiramo. Da. Hvala vam na ovim riječima, hvala svima na sudjelovanju u emisiji. Pri kraju smo moramo završiti. Hvala vam još jedanput svima. Hvala vama. Hvala. Hvala.
U mreži prvog. Tema pod